Asfaltiranjem nove dionice puta u mjesnoj zajednici Grad 3 naselju Brezici u općini Banovići su nastavili sa uspješnom politikom ravnomjernog razvoja svih mjesnih zajednica. I radi se na jednoj veoma značajnoj dionici puta koja je dužine 350 metara, a ukupna vrijednost ove dionice negdje oko 90.000 maraka, uključujući naravno i PDV. Kada uzmem u obzir dakle, sve ove aktivnosti koje smo radili na prostoru cijele općine Banoviće, a uzimajući evo dakle, i danas ovu relaciju, mi smo u velikoj mjeri za ovu godinu u sklopu investicionih ulaganja, kapitalnih ulaganja na prostoru općine Banovići završili dakle, sve moguće aktivnosti koje su bile predviđene planom programa rada općinskog vijeća, odnosno planom programa načelnika općine Banovići. Iako se nalazi u neposrednoj blizini grada, ovaj dio naselja nikada nije imao asfalt, pa je time njegov značaj još veći. Po meni ovo je jedna blagodet velika da se nešto dobije džaba. Za oko ljepše pogledati. A zna se uvijek da je asfalt bolji od makadama. Ljepša, bolja putna komunikacija, bolja povezanost sa ostalim pravcima. Nismo imali uređeni makadamski put, ali što se tiče asfalta i samim prelaskom asfalta, neizmjerna sreća, veliko hvala, ne mogu da kažem riječi hvale za sve. Period koji je za nas u Banovićima je obilovao radovima na uređenju putne infrastrukture kako u gradskim, tako i u seoskim mjesnim zajednicama, a na tome se, kako kažu u općini, neće stati.